Kako Jeff Goldblum poručuje, verujem da sam muha, verujem da mogu da dostegnem nebo. And no human hand could beat me up. I spread my wings and eat a shit. I believe. A sada pjesma od jednog poznatog Istrijana kao New Entry. Ovo ime ćete zapamtiti. Tihomir Filipović. Sa pjesmom on će sam predstaviti i otpjevati. Prvo mjesto! Lama čeka mjeste! U velikoj sali vrućega ljeta jedna je mala u haljini plavoj gledala mene, smješila se. Ona je bila umišljena i premda je bila ranjena, a tugu u oku nosila je, a problemi smo riješili. Solo. Jedan poziv imamo. Halo? Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Ovdje je Paula. Recite Paula, drago nam. Paula, drago nam je da ste nas nazvali. Recite Paula. Pa ništa, samo da pozdravim Tomija i da mu zaželim najljepše snove i uspjeh u karijeri. Ovo je prekrasna pjesma. Hvala. Nek nam Bog podari još ovakvih Istrijana. Pa će biti i Hrvatske, da uvijek i Italije. Oprostite Paula, sviđa vam se ova glazba, sviđa? Divno, Da? ovo je krasno, ovo je Hrvat. Pjevali ste ovo uz vaš radio prijemnik? Da, problem nismo riješili, divno, kako će Hrvatska ove probleme. Predivno. Treba biti opet preteča nove Evrope. Predivno, hvala Paula. Hvala Paula, ostavite, ako vam se toliko sviđa Tomislavov novi album, ostavite podatke u režiji pa ćemo poslati vam mogu. Da vidimo gdje smo sad. Halo? Halo? Halo, gdje sam? Jesam u eteru? Jeste, izvolite gospođo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Olga iz Buzeta. Dobar dan, Olga. Evo, navadila nam se Istra. Htjela sam samo pozdraviti Tomislava i htjeti mu reći sve najbolje, jer kod nas nema, znate, nema takvih unikatnih umjetnika, takvih entuzijasta kakav je on. I htjela bih još samo reći da htjela bih mu poželjeti sreću i neka dalje tako nastavi, stvarno mi je, super mi je. Gospođo Olga, sviđa vam se njegova glazba, sviđa? Da, sviđa mi se prekrasno. Evo pa pozdravite Tomislav, imate priliku u eteru. Tomislave, recite nešto. Znate šta, samo bih htjela reći da sa naših prostora nisu poznati samo, znači, zvončari ili ne znam tako šta, boškarin ili tako, ali neka ima i naših ovih pravih umjetnika, glazbenika kao što je Tomislav, pravih Tomislava. Tomislav je preteča. I samo neka nastavi tako. Htjela bih samo reći, još triješta je naš. Dobar dan, izvolite. Halo? Tomislav, kako te nije sram? Halo? Sram, da. Odakle hrabro za napad na branitelje i za takvo javno vrijeđanje nas koji smo krvarili na bojišnici. A molim vas, obrazložite vaš argument. Na prvim linijama. A poslat ću vam... Kako? Oprostite, niste se predstavile. Kako
kako možete reći da su problemi riješeni kad više od 1200 branitelja je počinilo samoubojstvo, kad mi Mugasi odštobavamo kanalizacije. Da, to je zaista tragično u pitanju. Izložimo se takvom riziku a sve zbog ove naše države koju smo čekali. Otkud hrabrost tako javno govoriti protiv nas branitelja, protiv ljudi koji su krvarili na bojišnici? Da, gospodine, mislim da ova emisija nikoga ne vrijeđa, ovo je... Ali pustimo Tomislavu. Predstavit ću se pri telefonu, Tomislav me jako dobro znate, Prkas. Tomislav jako dobro zna o kome se radi i moju cijelu situaciju i... Tomislav, pa odgovorite. I zna da sam izgubio 2 kamiona u ovom Domovinskom ratu, ja sam inače iz Pule. I da su mi uzeli 2 kamiona i da su mi uzeli... Dobro, furgoni su više bili. Uzeli su mi sve levisice iz mog butika i... karišove i sve što je ostalo. Jel vi znate gospodina Prkasa? Da, ali čuo sam da su vam vratili 2 para espadrila, da li je to točno, gospodin Prkas? Pa ima nekih inicijativa, ima ovdje nekih naznaka. Naime, još su onda espadrile bile u modi. Ali nije to sada. Radio Rijeka. Nisu levisice. Ali što biste vi sada da vam espadrile vrate? Vi ne biste njih mogli prodati. Ali ipak povrat duga, mislim da i mi zaslužujemo, Istrijani. Nema li je doprinos bio naš, 10 Istrijana je branilo Varaždin i 10 Istrijana je bilo raspoređeno po liniji Varaždin-Čakovec. I mislim da nije fair ovakav tretman da se gleda samo gospodine Prkas, možda ću vas najbolje uputiti da zovete u 17 sati emisiju Histrija Nostra, možda ćete tamo izgladiti vaš problem, ali ako imate što pitati mladoga, molim vas, nemojte uzeti na žao. Evo, mladi Tomislav, naš stvarno umjetnik. Izgleda da smo izgubili vezu, alo, gospodine Prkas. Alo, evo mene. Evo samo pitati Tomislave, zašto? Alo, gospodine Prkas. Evo me opet. Ja na vaš trošak zovem. Tomislave, a zašto si tako napao na nas koji smo krvarili na bojišnici? Zašto tvrdiš da je problem riješen kada u Hrvatskoj nema još uvijek pravo o braniteljima i nije izglasan zakon o povratu imovine, nas koji smo, kažem, dali 2 kamioneta, 3 kombija, 501, 528, 518 levisice, traper košulje. Meni je malo i teže pričati o tome sada, to su svježe rane. Da, ali gospodine Prkas, vi očito niste razumjeli kontekst i sadržaj mojih pjesama jer su one potpuno ljubavne tematike. Oni nemaju veze sa sadašnjom ni bivšom političkom situacijom. One su uvijek govorile o iskrenosti i romantici, o jednoj pravoj ljubavi. Međutim, konkretno pjesmi radi se o strasti, radi se o požudu.